Pisma, nećeš ni ti. Zadnji put smo se vidjeli prije jedno šest mjeseci kada se snimao spot za pjesmu Ne umire pisma. To je bilo taman prije Opuzenskog festivala i točno kako smo najavili, predobra je bila pisma i Naravno, pala je i nagrada. Ajmo odmah to prokomentirati. Mi se nismo nadali nikakvoj nagradi. Ono, mi smo znali da smo napravili lijepu pjesmu. Cilj nam je bio oživit uh, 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 i da traje ime Vinko oce i da traje uh, njegova titula najboljeg Pavarotija Trogirskog, Dalmatinskog, Hrvatskog i ovaj i rekao sam kao i na samom početku, prije nego što sam počeo snimati pjesmu u jednom intervju na Radio Splitu sam rekao neka se još napravi pjesama od, Vinkac, od vinku Coci, jer je stvarno čovjek to i zaslužio. Bio veliki prijatelj. Osim ovoga što je bio poslovni prijatelj svima nama, bio je veliki prijatelj i, u, i privatno. Tako da smo prošli puno toga i Australija, i Kanada, i Amerika, i Švicarski, i Njemačke skupa po bilim noćima, po raznim feštama. I eto, vi mi se drago sitit njega, njegove obitelji, brata mu, Klape Trogir. Što je najvažnije, pjesma je i zaživila. Znači, nije samo trajala u vrijeme Opuzenskog festivala, nego od onda nekako non stop i poradio postajama i ljudi je rado i naručuju preko ovih želja i vole je slušati. To je ono, to je ono što smo ih htjeli. To je ono što smo ih htjeli. Dakle, treća nagrada koju smo dobili publike je meni malo važna. Meni je važna da pjesma saživi, da pjesma traje. I, jer, jer tu smo znali da ne možemo pogriješiti. Čim sam snima, ako mene prođu trnci i ako, i ako osjetim da je to to, da je iskreno, onda ne mogu fali nikako pisma je, stvarno, evo, duje je nekoliko puta, brat, od vinka izlazija iz, iz studija očiju punih suza i govori, Neno, šta si mi učinio, Neno, šta si mi učinio, ajme meni, koje su ovo emocije, i stvarno je tako i bilo, jel? tako da ne može se pogriješiti ako se radi iskreno, srca ono, jel? Pjesma nije prepoznata samo u Hrvatskoj, nego diljem svijeta, a to se i dokazalo sad na turneji u Australiji. Znači, malo nakon tog opuzenskog festivala, sili ste u avion, krenili za Australiju. Kako je tamo bilo? Bilo vas, skoro tri mjeseca vas nije bilo u Hrvatskoj, tri mjeseca Australije. Ajmo čut kako je tamo bilo. Pa, tri mjeseca, evo, točno dva mjeseca i 21 dan, ali ima sam puno koncerata, ima sam osam gradova, i sve skupa dvanaest koncerata u međuvremenu se dogodilo još e, da se javio e, gospodin hrvoje ko, generalni konzul iz e, sidneja i molio me za jednu ekstra feštu bio je teniski turnir pa sam bio tamo e, specijalni gost e, kao bivši član reprezentacije hrvatske i tako dalje tako da se u međuvremenu dogodilo još nekoliko tih sitnih nastupića, ali što se tiče pjesme Ne umire pisma, stvarno je dobro prošla i baš ono ne umire, ne umire pisma. To su note koje su svima nama poznate, ali, ali tih nota upravo u ovim trenucima pretproše dvi, tri godine se osjetilo da, da fali tih nota, da fali tih zdravih naših dalmatinskih nota. Jednostavno, fali nam Runjić, fali nam eh, ta, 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 eh, ta glazba nam fali. Eh, ta naša zabavna, ajmo reći, dalmatinska glazba koja je pristojna. Jel? I svugdje otvara E, nastupe sa evo mene dobri ljudi, pa onda, odmah poslim toga sada vam predstavim novu ploču i novu pjesmu za pokojnog vinka, tako dalje, tako dalje, ne umire pisma. E, dobio sam u Australiji čak pozive prvi put, bio sam cijela Amerika i Kanada, jedino u Americi nisam bio u Clevelandu i baš iz Clevelanda zove gospođa i kaže bilo bi nam drago da dođete jer vidjeli smo novi spot, novu pjesmu, super, čak iz, iz Slovenije, što u Sloveniji nisam bio nikad. Nikad nisam bio u Sloveniji i Slovenije poziv, tako da sam, tako da mi je drago, godi mi, godi mi što je to tako se zahuktalo i, i i zavrtilo. Naravno, ja sve te nastupe koje budem u budućnosti radio, želio bi napraviti sa klapom Trogir, da idemo ne samo Nenad Vetma, nego da Nenad Vetma i Klapa Trogir, jer imamo jedan jako, jako lijepi e, program e, svih dalmatinskih pisama i to je baš ono, baš onda prava večer dalmatinska bi bilo, kad bi bili išli u kombinaciji Nenad Vetma, prateća grupa i Klapa Trogir, to je bilo, bilo lijepo. Tako da sam jako, jako ponosan na to što smo napravili. Znamo da u Australiji ima jako, jako puno naših iseljenika. Ljudi su se čak i međusobno ženili tako da ne bi mišala se ta krv da bi, da bi nekako uh, živija hrvatski jezik, da bi sve ostalo, da bi se osjećali kod doma. Pa kako onda izgleda kad dođete u tu daleku Australiju? Kako vas prime? Jesu li zadržali naše hrvatske običaje? Kako izgledaju te fešte? Dajte malo, kako je to sve skupa bilo? Bio sam još dalje od Australije, što je vezano za Australiju, znači Novi Zeland to po drugi put, i pjevao sam večer, nazvali su Korčulanska noć. Na, na, nikad, nikad nije bilo više ljudi u toj dvorani u Oklandu, zahvaljujući cijelom predsjedništvu što su se potrudili, gospodinu Katiću i svima njima, gospodinu Kačurovu, što su se potrudili da to lipo tako, organiziraju i naravno onda ti je milina pivat kad znaš ako te neko pita neku pismu da nema da je ne znaš ja se osjećam onda baš ono ko, ko džuboks, nema problema barba za vas e, i tako dalje, tako dalje tako da nije samo Australija nego i Novi Zeland mi je bio prvi koncert Okland e, puno korčulana e, puno višana puno hvarana braćana e, isto tako i u Sidneju većina, jel? Melbourne je već malo mišjanca, što bi mi rekli, i Bosne, i, i e, Hercegovine, i e, Dalmacije, Hrvatske uopće, ima i Slavonije, ima i Zagorja, ima i e, Međimurja, e, ali uglavnom, uglavnom, pošto sam cijelu turneju radio sa kolegom iz Bosne koji dolazi iz Kraljeva Sutjeske, zdeno matić i njemu je isto izašao uh, novi album u croatia rekordcu uh, za koji sam ja evo moram reći da sam prvi to mi je prvi album koji sam bio izvršni producent dakle i birao sam pjesme birao tekstove uh, aranžer ante toni lasan uh, uh, ista ekipa koja je meni radila ovo sa Anton filipovićem na harmonici izdali smo jedan krasan projekat zdenom matić pomorsko prijatelji i on je bio sa mnom cijelo vrijeme na turneji jer smo se E, bojali smo se jedne, jedne činjenice koja je e, prije devet mjeseci sam bio u Australiji i već sam prošao sve te terene, pa sam mislio pa a možda ću ja biti malo njima i dosadan ovako često kad dolazim. Međutim, i onda sam uzeo još dodatnu e, e, glazbenu snagu Zdenu Matića koji je povuko, osim mojih dalmatinaca i Hrvatske što dolazi na sve, sve te nastupe, povuko je i dio Bosne i Hercegovine za sobom, tako da su dvorane opet bile pune i bilo je veselje, jer jedan set je Dalmacije, pa jedan set malo Bosne, pa malo Narodnjaka, pa jedno kolce, pa malo ovo, pa malo ono, pa se opet vratimo u Dalmaciju, onda kaže idemo opet u Split, a sad idemo iz Splita u Trogir, pa idemo u Dubrovnik, pa idemo ovamo, pa je, eh. tako da je bilo jako, jako zanimljivo, a o ljudima šta da vam kažem, to je, to je nevjerovatno, koliko su oni prijazni, koliko su e, gostoljubivi, e, hoće sve napraviti, hoće sve udovoljiti, e, prijevoz, hoteli, privatan smještaj, bilo di da jesi, to je sve na, na velikom nivou i puno, puno lipo, tako da se čovjek stvarno osjeća kao zasluž, zaslužna zvijezda onako, eto ono što ja volim čuta, vjerujem i naši gledatelji, osim tog glazbenog dijela, ja volim čuta onako neke anegdote, ovaj ono putopisni dio, ja vjerujem između koncerata da ste puno toga vidjeli, doživjeli, je bilo ono klokana, koala, krokodila, jeste šta god vidjeli, čak je jedan i dio te turneje i vaša obitelj bila s vama? Je, je. E, bilo mi je puno lakše, naravno da ti je teško ono kad si sam a eto, s Deno je s menom i, i dvojica iz, iz pratećeg benda koje smo uzeli iz Australije njegovi, e, pa smo nekako ko ekipa, ono, jel, li izađemo vanka i, jel, od, od ponedjeljka do petka praktički nema šta raditi, treba izgubiti to vrijeme, pa smo posjećivali od zoloških vrtova do Parliament House, do šta <laughs> ja sve, ali lipo je vidjeti, lipo je, lipo se osjetiti kao i turista koji put tu i nešto naučiti o toj zemlji. Mada je meni već 12. put, sve mi je jasno i disan i, i što sve više manje znam. Ali ovi, žena mi je došla i moj mali, najmlađi sin Valijan su došli na Badnjak 24. Bili smo skupa konačno poslije nekoliko godina da smo bili skupa Božić u, u Pertu, pa smo dočekali novu godinu na mom nastupu ovi, i onda smo išli malo na Golkost, na, na Surface Paradise, ovo su, gdje oni valovi, gdje je ta najduža plaža na svijetu, 144 km ima plaža, i ovaj, valovi su veliki, ne može se kupat, mene su upozoravali ovi security da ne idem daleko, svira stalno u svirak, govori mi na megafon vratite se, ja govorim pa ja sam iz čoviće pa znam plivat, mislim neće mi misli se ništa, da, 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 ali se vi vratite, može biti koja peraja da izađe i tako, toliko su veliki valovi da, da valte odnese jedno deset metri a vidjet ćete imaš imaš imate jedan imate jedan kratki video e, di mi ja sam snimao ovako e, sa, sa mobitelom htio sam da mi dođe val u mobitel onako pa sam stavio mobitel dole na pijesak i u međuvremenu ulazi moja supruga e, gordana ulazi u kadar i ja nastavim snimat nju kadriran i ona meni maše iz mora, more do kolina i sad maše mi, ali drži, drži svoju, svoju tu veštu, drži da joj je, je val nesmoći I kako je došao jedan drugi veliki, veći val, ona je išla taj val preskočiti jer bi smočija i tako upadne, tako da smo napravili jedan zanimljiv, kućni, šaljivi video. To ćete vidjeti, pa ćeš prikazati. To, to je jako, jako i simpatično, jer je pala umora i naravno smočila se cila, ne samo vešta, nego su pala, pala i kapa i pale su i, i sve to. Tako da nam je bilo smišno to što se, što se dogodilo, a naravno da svugdje ima svojih anegdota i priča i, i viceva i svega ne mogu se svega sititi što je bilo, ali uglavnom jako, jako zanimljivo i jako lipo, jako pristojno i sve dobro. Vratimo se onda sada glazbi. Uh, upravo oko Opuzenskog festivala izba, izdan je i novi album. Na tom albumu imamo neke pjesme koje već poznajemo jer su izdane prije par godina. Imamo ovu pjesmu o kojoj smo pričali, a to je Ne umire pisma, a imamo i neke pjesme za koje će se tek čuti, za koje će se tek snimati i spotovi. Hajmo nešto malo najaviti. Šta nas čeka sad u bliskoj budućnosti? E, dakle, album smo nazvali po, po meni najjačoj pjesmi. Projekat je izdala Kroacija Rekords. Uh, album smo nazvali Neomire pisma. Uh, ima tu pjesma još koja je od istog autora Milivoja Balića. On je baš isperta čovjek koji je inače porijeklom odavde iz Katuna, iz Hvara. Uh, napiću se vugave na visu, zapivaću jednu postarinsku. Uh, onda ima pjesma uh, Najstarija je jedina onako sam snimao spot upravo u ovim prostorima gdje eh, su mi u pratećem eh, sastavu bili velika imena Hrvatske strane kao što je Oliver Dragović, kao što je Dado Topić eh, Ivo Jagnjić eh, Triogušt eh, Ante Miletić i tako dalje za koje je napravljen isto spot i sad radimo pjesmu koju sam eto na ovom novom albumu sam jedini ja Jedini sam autor jedine te pjesme koja je na albumu što sam ja sam autor, Konavoka. Radi se o jednoj preljepoj ženi koja je dobila obećanje svog pomorca da ide na zadnji vijač i kad se vrati da će on donit prsten suhog zlata i da će doći pred njezina vrata, da je zaprosi i da proživi ostatak tog lijepog života u, u konavlima e, s njim skupa i da rodi djecu i tako dalje, tako dalje, Ena, jedna prekrasna tema A pjesmu sam izvao prvi put na radiju Dubrovniku ovog ljeta e, kad sam donio snimku i onda su odmah slušatelji tili da se čuje još jedan put, pa sam je onda izveo na festivalu Zlatna palma, bilo je 50 godina zlatne palme prije, prije Australije, nego što sam išao, znači negdje deseti mjesec. I e, pita me direktor festivala koju ćete pjesmu pjevat, Branko je vodio program, ja govorim, e, vi ste tili da ja pjevan Boliš me dušo, da pjevan Jadrane moj, da pjevan možda Dalmatinci, momci pravi moje stare hitove koji jesu bili i dole na festivalu. Međutim, ja sam se odlučio, pošto sam u Konavlima, sada pošto smo u dvorani u Caftatu, odlučio sam se pivati jednu novu pismu koju niko nikad nije čuja. A radi se oko na voci. U, govori baš lijepo, ajde, nema veze, otpivaj, pa ćemo vidjeti kako će publika reagirati. I dogodi se, što mi se rijetko događa, dogodilo mi se sa neću život u tuđini, u Melbourneu, da je publika tako reagirala u pola pjesme da se ustala, da su, da su, dig, da su se digli. A sad ovo u Konavlima nije bilo puno ljudi u dvorani, oko 500-600 ljudi je bilo, ali činjenica, osjetili su pjesmu i, i ustali su se i onda je bio kao ono što mi zovemo standing ovation, pljesak, tako da mi je to bio poticaj i znak da sam napravio iskrenu pjesmu. Evo još moram pitati za kraj ovog našeg malog razgovora, a to je, Otkud inspiracija za tu pjesmu? Napisali ste i tekst i glazbu, nekako vam je to baš autorska pjesma. Ipak ste vi iz ovog splitskog kraja, pa otkud misli prema dole Dubrovniku, Konavlima. Kako to pjesma baš posvećena na tom kraju? Bravo, dobro da si mi to, da si mi to, ta pjesma mi stoji već u, u škafetinu, ono što se kaže, nisam ja napisao tekst, ja sam napisao samo glazbu, tekst je napisao Bratislav Zlatanović, ja, ja inače ne pišem tekstu, ja pišem glazbu, e, Aranžman opet Ante Lasan, naravno, i svi ovi moji koji su e, muzičari koji su bili na Neumire pisma i tome. Ovi, stoji mi u škafetinu jedno 7 godina i e, kako sam e, često po nastupima e, sa jednom jako jako dobrom i pozitivnom grupom ljudi, jednom udrugom za zaštitu i očuvanje hrvatskih tradicija i prirodnih ljepota iz Dubrovnika ja njima tu pismo odsviran jedan put ja govorim, ima jednu od konavoci kad smo već tu. I on sve govori, pa ne nade, pa to trebaš, to trebaš snimit. <gled> Tako da sam e, se odlučio snimit tu pjesmu. Naravno, bile su korekcije u tekstu, što ćete primijetit, da e, pjevam e, malo sa dubrovačkim akcentom, isključivo, isključivo zbog njih. Eto, tu je, tu je, bila ta ideja i sjetim se, imam tu konavoku, pa zašto ne bi napravio? Eto, a kad sam predavao ploču u Croatia Rekords, Želimiru Babogrecu, direktoru i, i, i Klaudi, moje urednici, onda govore, a nemaš, kako ovo sad na ovoj ploči, nemaš ni jedan svoj autorski rad. Daj mi jednu pjesmu, neka bude dio tebe isto unutra glazbeno. Onda sam se sjetio da to imam i onda smo išli, odgodili smo predavanje ploče da bi ta pjesma bila gotova i to smo snimili. Još kako, nikad nije zgorega malo promislit i, ovaj, i lipo to upotpuniti sa nečim što je ovako vrijedno. Eto, mi ćemo isto biti dio tog tima, bit ćemo s vama doreli u konavlima i jedva čekam da ekskluzivno pokažemo našim gledateljima kako to sve je izgledalo. Bit će nam lipo u Konavljima, drago mi je šta surađujem s vama, jako sam vam zahvalan na vašoj pažnji i što me, što me popratite ovako koji put i šta da vam kažem. I u mislima kad sam i u Australiji i kad sam u Kanadi bilo di, pitaju me ljudi na koncu, napravim nekakvu nekakvu završnu večer za mene da bude onako intimnije da nije nastup da nije komercijalno nego da se mi nađemo prijatelji i onda me pitaju pa nenade reci kako ti je bilo sve skupa o, u australija ja govorim bilo je predivno bilo je stvarno je bilo super stvarno predivno hvala vam na svemu što ste mi napravili puno ljudi doveli u dvorane sve je bilo pristojno lijepo završilo se sve super ne, ne može bolje ali isto ako ćete da vam kažem nešto iskreno jedva čekam kad ću se kad ću se vratiti doma, pa doću ja opet. Ali isto, ono što se kaže, svugdje je lipo, ali doma, evo, ode u mom splitu, u, u, je za mene i ja se nadam i za svih nas najljepše. Reci mi da me nisi stvar...